među propovjednicima i učiteljima u Antiohiji, tamošnjoj zajednici. Bili su Barnaba, Simon zvani Niger, Lucije Kirenac, Manahen koji je kao dijete othranjen s Herodom Tetrarhom i Savle. Dok su jednom obavljali službu Gospodnju i postili, Sveti Duh im reče: odvojite Barnabu i Savla za djelo na koje sam ih pozvao. Postili su i dalje i molili. Zatim polože na njih ruke i pošalju ih na put. Savla i Barnabu je Sveti Duh poslao u Seleuciju, a odatle otplove na Kipar. Kad su došli u grad Salaminu, objavljivali su Božju riječ po jevrejskim sinagogama. S njima je bio i Ivan Marko kao saradnik. Kad su tako prošli sav otok i stigli do Pafa, naiđu na nekog vračara, lažnog jevrejskog propovjednika po imenu Barjesus. Bio je iz kruga namjesnika Sergija Pavla, umna čovjeka. Sergije pozove Barnabu i Savla, pa ih zamoli da mu govore Božju riječ. Ali usprotivi im se vračar Elima, tako mu se ime prevodi, i namjesnika počne odvraćati od vjere. Tada ga Savle, kog su zvali Pavle, pun Svetoga Duha, oštro pogleda i reče: sine đavolski, pun lukavštine i pakosti, neprijatelju svake pravednosti, dokle ćeš iskrivljavati prave putove Gospodnje? Udarit će te sada ruka Gospodnja, oslijepit ćeš na jedno vrijeme i nećeš gledati sunca. Na vračara s mjesta padne tama, te on počne glavunjati uokolo i tražiti ko će ga voditi. Kad je namjesnik vidio šta se dogodilo, povjeruje i oduševi se učenjem Gospodnjim. Pavle i njegovi pratioci isplove iz Pafa i stignu u Pergu, u Pamfiliji, ali tu ih napusti Ivan Marko i vrati se u Jerusalem. A oni iz Perge produže u Pizidijsku Antiohiju. U subotu uđu u sinagogu i sjednu. Poslije čitanja zakona i knjiga vjerovjesnika, nadstojnici sinagoge im kažu: braćo, imate li koju riječ utjehe za narod? Govorite. Na to Pavle ustane, podigne ruku i kaže: ljudi, Izraelci i svi koji se bojite Boga, čujte. Bog ovoga izraelskog naroda izabrao je naše očeve i učinio ih moćnima dok su boravili kao tuđinci u Egiptu. Zatim ih je svojom snažnom rukom izveo otuda.
40 godina ih je u pustinji podnosio. Istrijebio je 7 naroda u Kanaanskoj zemlji i dao im njihovu zemlju u baštinu. Sve to je trajalo nekih 450 godina. Potom im je dao sudije sve do vjerovjesnika Samuela. Tada su zatražili cara, pa im je Bog dao Šaula, sina Kišova iz Benjaminovog plemena, na 40 godina. No njega je uklonio i postavio im za cara Davida, za koga je sam rekao: Išajev sin David, čovjek je po mojem srcu, jer će ispuniti svu moju volju. Iz njegova je potomstva Bog po svojem obećanju Izraelu izveo spasitelja Isusa. Prije njegovog dolaska Ivan je cijelom izraelskom narodu objavljivao potapanje obraćenja. Kad je Ivan završavao sa svojom službom, govorio je: Nisam onaj za kojega me držite, ali evo on dolazi za mnom i ja mu nisam dostojan ni sandale na nogama odvezati. Braćo, sinovi roda Abrahamovog i svi koji se bojite Boga, riječ ovoga spasenja nama je namijenjena. Stanovnici Jerusalema i njihovi poglavari su ispunili vjerovjesničke riječi koje svake subote čitaju. Nisu shvatili ko je Isus i osudili su ga. Tražili su od Pilata da ga smakne, iako za smrtnu kaznu nisu imali nikakav razlog. Kad se tako ispunilo sve što je o njemu pisano, skinuli su ga s krsta i položili u grob. Ali Bog ga je podigao iz mrtvih. Mnogo dana ukazivao se onima koji su s njim išli iz Galileje u Jerusalem. Oni sad o njemu svjedoče narodu. A mi vam objavljujemo radosnu vijest, obećanje koje je Bog dao našim očevima. Bog je to ispunio nama, njihovoj djeci. Podigao je Isusa iz mrtvih, kako u 2. psalmu stoji pisano: Ti si moj sin, danas te rodih. A da ga je podigao iz mrtvih i da se on nikada više neće vratiti u raspadljivost, rekao je ovime: Vama ću ispuniti čvrsta obećanja koja sam dao Davidu. Na drugome mjestu kaže: Nećeš dopustiti da tvoj sveti istruhne. David je služio svojem naraštaju po Božjoj volji i zatim preminuo i pridružio se očevima svojim, a tijelo mu je istruhnulo, ali onaj kojega je Bog oživio nije istruhnuo. Stoga, braćo, neka vam je znano, po ovome vam se objavljuje oproštenje grijeha, a od onoga od čega vas Mojsijev zakon nije mogao osloboditi, po ovome je slobodan svaki koji vjeruje. Pazite, nemojte da vas nađe ono što su govorili vjerovjesnici. Gledajte, vi što prezirete, snebivajte se i propadnite, jer u vaše dane činim djelo u koje ne biste vjerovali da vam ko kaže. Kad su izlazili van, zamoli ih da iduće subote dođu i govore o tome. Mnogi Jevreji pobožni proseliti su poslije završenog sastanka pošli za Pavlom i Barnabom, koji su ih poticali da ostanu u Božjoj milosti. Naredne subote je gotovo sav grad nagrnuo da čuje riječ Gospodnju. Kad su Jevreji ugledali mnoštvo, spopadne ih zavist,
Suprotstavljali su se nipodaštavajući ono što je Pavle govorio. Na to su im Pavle i Barnaba hrabro rekli: Božju riječ najprije trebalo objaviti vama, ali kako je vi odbacujete i sami sebe smatrate nedostojnima vječnoga života, okrećemo se paganima, jer to nam je naredio Gospod rekavši: postavio sam te za svjetlost narodima da doneseš spasenje sve do kraja zemlje. Kad su pagani to čuli, počnu se radovati i veličati riječ Gospodnju i povjeruju svi koji su bili određeni za vječni život. A riječ Gospodnja pronijela se cijelim tim krajem, ali Jevreji nagovore neke ugledne pobožne žene i gradske starješine, te oni počnu progoniti Pavla i Barnabu i tako ih istjeraju iz grada. Njih dvojica stresu prašinu s nogu za svjedočanstvo protiv njih i odu u Ikonij. A učenici su se ispunjavali radošću i Svetim Duhom.